Dame i gospodo, dobar dan, dobrodošli na konferenciju za novinare povodom predstavljanja novog predsjednika Hajduka. S nama je tu predsjednik novi Hajduka, gospodin. Totalno sam smrznut, nadam se da će predsjednik od mene, gospodin Ivan Bilić, tu je s nama naravno i predsjednik nadzornog odbora Hajduka, gospodin Aljoša Pavelin. Koji... Hvala Aljoša. Prvo, čast mi je da ja jesam tu, meni je bilo koja, ajmo reći, gledajući funkcija u Hajduku bi bila ispunjenje jednog sna, tako da je ovo velika čast za mene. Predsjednik je kratko rekao, ja sam na neki način u funkciji koja spaja i to je nešto što bi bila moja nekakva osnovna poruka. Druga poruka koju bi ja rekao je da u ovih nekoliko tjedana i što sam uspio i imao priliku naći se sa članovima uprave i sa drugim bitnim ljudima u klubu, moja je primjedba da je klub u dosta dobrom stanju. Moj je s jedne strane jer sam dobio i niz upita na koje nisam odgovarao. Moj background je financijski, moj background je konzultantski, radio sam i u banci i radio sam u raznoraznim firmama koje je trebalo restrukturirati. Moj je dojam da je Hajduk u iznimno dobroj poziciji i cilj koji Hajduk ima za sljedeću sezonu isti kao što ga imamo u ovoj sezoni. Jedan od stvari koje ćemo u sljedećem periodu napraviti je treću vertikalu, sportsku vertikalu i jačati. Namjera je kluba i uprave da u skorijoj budućnosti imamo člana uprave za sport i da se ojača vertikala sportska na način da će član uprave za sport biti ključna osoba koja će nadzirati rad sportskog direktora s jedne strane, a s druge strane akademije. Jer želimo osigurati da se tranzicija mladih igrača i njihovo uključivanje u prvi tim bude što kvalitetnije, ali s druge strane želimo isto tako postaviti ova dva cilja, osvajanje kupa, osvajanje prvenstva i natjecanje u skupinama UEFA kao prioritet. Možda to više pitanje za mene, zato da smo mi odabrali predsjednika. Stvar je vrlo jednostavna, mi od prvog dana od kad smo stigli u Hajduk govorimo o tome da nije u pitanju jedan čovjek, nego da je u pitanju tim ljudi. U tom smislu podjela posla je nešto što je od 18. stoljeća na stolu, o čemu se priča, zašto je to bitno, zašto je to važno. I mi smo se rodili upravo tim. Znači, financijska pozadina, odnosno background nekakav gospodina Bilića, je njegova prednost u poslovnom smislu i u poslovnom svijetu. Što se tiče samog sporta, Hajduk je prepun pametnih ljudi, iskusnih ljudi koji znaju i koji će u tom smislu, čiji će više njeno slušati. Što se tiče samog ovog financijskog dijela, niz puta smo razgovarali protiv financijskim izazovima Hajduka. Znači, Hajduk će se suočavati sa financijskim izazovima koje mi kontroliramo dok god ne bude kontinuirano igrao skupine europskih natjecanja. To je tako, mi uvijek lovimo i vrtimo se u krugu, međutim, kažem, financijska situacija je onako kako je bila uvijek, niti bolja, niti lošija. Ponovo se moram vratiti, razgovarali smo na skupštini o tome, sjećate se. Znači, gubitak koji je na skupštini iznesen je računovodstvena kategorija. Znači, do njega je došlo iz jednostavnog razloga jer prihod koji smo praktično realizirali nije mogao biti knjižen u toj godini. Zato je bilo takav veliki minus. Taj će se prihod bilježiti u sljedećoj godini, tako da će onda tu biti drugačiji ovaj izgled. Ali kažem, financije će uvijek biti izazovne dok ne postignemo taj kontinuitet, a sad ću prepustiti njemu da on kaže šta on misli o tome. Dojem je ovakav kakav sam rekao. E sad, to sadržava cijeli jedan kompleks stvari koje su bile procjene. Kolega Matana radi jako kvalitetan posao. Jedan od dijelova isto tako ovog sportskog odbora je sagledavanje budžeta za sljedeću godinu koji je već u pripremi. I taj je budžet koji nama diktira da mi imamo prostora za momčad koja je već sad jako kvalitetna, pojačavamo na određenim mjestima i osiguramo da taj budžet bude ostvaren.
I to je cilj sad. Nije on skroz do kraja doveden, ali je to naša smjernica. Pomirit ću ga ja, postoji sad na niz sitnih distanci u kojeg se to treba pomiriti, ali ono što bi ja istaknuo je ponovno, moja je određena uloga i kako ju ja vidim ta da spoji ljude unutar kluba. Da spoji, da omogući što kvalitetnije funkcioniranje određenih procesa, posebno kod donošenja nekih odluka. Ja ne mislim da bi ja trebao donositi neke sportske odluke, ali mislim da mogu pomoći sa kvalitetnijom organizacijom posla, kvalitetnijim i bržim donošenjem određenih stvari unutar samog procesa. Ja sam iz tog Sirija više od 20 godina revizor, osnova revizije, razumijevanje kako procesi idu, gdje staju, gdje ih treba ubrzati, kako omogućiti da oni što kvalitetnije funkcioniraju unutar nekog društva. Možda sam odgovorio, možda nisam, ako ima to pitanje slobodno. Ne, ba, okej. Zanimalo se, čisto to vaše mišljenje, da možda preformuliram malo, kako ste kao navijač Hajduka, svi koji god nakoliko vam je posao doživljavali ovo što već 20 godina čekamo na naslov prvaka? Doživljavao sam ga tako da na početku sezone imam nevjerojatno visoku količinu nade i uvjerenja da je to ova godina i ne znam kako bi drugačije odgovorio. Mislim da iskreno moje razmišljanje je da vjerujem što mi ljudi govore. Vjerujem da je momčad kvalitetna, vjerujem da momčad želi. Imamo jako puno igrača koji su vjerojatno jako puno uključeni sada. Vjerujem da je posao nedovršen, vjerujem da će ostati niz kvalitetnih igrača za sljedeću sezonu i da ćemo opet napasti. To je moje uvjerenje. Jesam li ja više navijač ili poslovni čovjek, ja ne znam, ali vam mogu reći da neću unutar ureda divljati, nego da ćemo kvalitetne procese razraditi i da ćemo surađivati na način da će posao teći što kvalitetnije. Jednu stvar koja možda će me malo ponijeti, a tu su mi kolege da mi pomogu da budem miran. Ja ne razumijem u cijelosti proces nadzornog odbora, ali ovo što je Aljoša rekao je stvarno tako bilo. Mene su oni kontaktirali, ja sam na neki način u tom trenutku rekao da bi bio zainteresiran, ali ne za bilo kakvu ulogu i da je potpis sa Hajdukom ispunjenje sna. To je bilo moja reakcija, da ja nisam to shvatio toliko ozbiljno, taj screening koji se događao se mimo mene i kada su mi postavili pitanje, bili ja bio spreman i dalje je to bilo na razini jednog od kandidata, nisu oni meni odmah ponudili i tad je krenulo to razmišljanje. Ja sam odmah instinktivno odgovorio da bi, i to je moj nekakav stav, da ja ne bi mogao reći ne. Međutim, nekoliko tjedana koji su došli nakon toga što sam rekao, išlo je razmišljanje da li ja stvarno mogu pomoći Hajduku. Jer jedno je htjet, a drugo je da li ja imam sposobnosti. I na niz mojih pitanja, promišljanja i neprospavanih noći došao sam do toga da vjerujem da imam što ponuditi organizaciji, da vjerujem da imam na ovom poslovnoj razini uvesti dodatnu nekakvu sinergiju među ljudima, organizirati procese na način da oni funkcioniraju kako treba i pomoć. E sad, nadam se da sam odgovorio bar na dvije pitanje. Hvala, još jedno pitanje, samo koliko vjerujete da ćete i vi biti upamćeni po dobro? Ja ću sad iskreno reći da ne razmišljam na takav način. Meni je samo bitno da budemo prvi. A sad kako će mene pamtit mi je jako nebitno. Svoj. Malo još pitanja. Ko na krizu? Da, moram se malo suzdržati. Malo prije protjere. Prije potjere. Potjere. Ja sam Ivan Bilić. I ja sam, od kad sam se rodio na starom placu na navijačkom klubu. I to je moje nekako predstavljanje, ne bivam, ne,
debilan, ima tu jako puno priča koje ste vi iskopali, ima jako puno priča koje niste, ne bi se više predstavljali. Evo imamo još.